Dobar dan svima, evo mladići malo izašli iz virtuale, malo u realni svijet, u ovaj prekrasan snijeg, evo malo da se provozamo, da malo uživate kako, šta i gdje i ova lijepa ovdje seoska domaćinstva, ovaj prilijepi snijeg, ovog malog cuku ovdje kako tabana i fura. I evo da vidite malo kako je to lijepo, znači ima malo snijega i idemo ovamo prema suncu, ne moramo ići gdje ima puno raje i sve to, i to onako malo nasumice, uopšte nije daleko i baš je prekrasno. Evo što se rijetko vidi, malo banderica ovako umjesto drvoreda, ali ovo je ta neka džada što obično sa mojim motorom, lipicanerom, prođemo, i ovo je zaista, zaista prelijepo i treba čovjek malo ovako isto i da izađe i eto, malo okice da baci. Momentalno je ovdje -2,5 stepena i eto tako. Znači bitno je, cesta je suva i prekrasno. I ako vidite gore na brdu, tamo zaista daleko u daljini, i to malo se oce sa tim lijepim pojedinačnim drvećem, i to je ono što čovjek ovako malo se zaista i živi, i što kaže, malo prođe gore dole i ne mora uvijek da bude ista džada. I vidiš malo nešto drugo, i ono što kaže, prozuviš, zaista prozuviš, i pogledaš kako, šta, gdje, i ono baš spontanini odlučiš se da li ću da idem desno, da li ću da idem lijevo, ali prema tome, to je prema cugu, znači prema jugu. I evo ovdje ima, što kaže, snijega, malo pripaziti da se mrcina ne prošeta, i što kaže, idemo nadole, i to je lijepo. I evo malo kotlinice, malo rijekice i tako, poneka kućica je ovdje. Umjesto da se ide autoputom, znači krenemo sa ovom cestom i eto malo, znači ulazimo sada, odmah je taj nekakav kanton cug, i ovo je više, što kaže, možeš brati i autom lijepo, a možeš i sa motorićem da ga nagariš, da malo prozujiš, i evo vidite kako je to zaista, zaista lijepo. Eto, tako da uživajte malo i taj snijeg, i naravno, ko što kažu, malo uža cesta, kaže, u Švicarsko nemamo toliko mjesta, i onda moramo napraviti te uske, uže ceste nego što treba, ali zaista, evo, osjekli su brdo da bi napravili, i to je ono jako lijepo. I naravno, sa zaista tih puno krivina gdje bi čovjek malo proganjao i prošišao kao Niki Lauda. I nikad ne zaboravit, 60, ako je 60, vozi 60, jarane, jer nikad ne znaš gdje će da te lijepo uslika. E, ovdje kaže nekako jezero, aj kad smo već krenuli u avanturu, idemo onda, znači, nagore, jer tu nisam bio, prema tome, i želim da odem gore. Evo, Snaša izašla malo sa svojom punđicom da se prošeta, a ako Bog da, i mi ćemo izaći. Evo, baš lijepo, baš lijepo, ovo mi se sviđa, i zato ne želim sjesti u moju makinu i nas dva mladići da se malo prodiramo. Pogledajte ove prekrasne kuće ovdje i kako je to, sad smo malo uži, a eto,
neko se je sjetio i nije napravio ove oštre trotoare, znači lijepo popenji se, gore 30 zona i evo vidite kako je to lijepo, zaista lijepo i mala crkvica i sve, znači stvarno, stvarno prelijepo, eto, tako da uživajte zaista i da vidimo, pošto je 30 zona, da ne bi se ljubili sa nekim ili tako nešto, ajde da vidimo hoćemo li ovdje da prođemo. To će biti za mene malo opasnije, ali nema veze. Znači, kaže, pazi ovdje, ima i životinja, znači ide i bus gore, pošto je to meni jako, jako usko, ja mislim da, ili u ostalom, ajde da probamo, što ne bi. Ko ne rizikuje, neće saznati kako, šta i gdje, možda ima negdje gore neki parking. Znači, te neobične puteve, obično, ja volim. I što kaže, ajde malo mrcinu, to jest mečku da istestiramo, da vidimo, nije znači duboki snijeg, mogu ja sa njim lijepo da prođem. I što kaže, naći ćemo neko mjesto da možemo lijepo i kroz šumicu da se provučemo i da, što bi rekli, malo laganini kroz tu šumicu prođemo i nema frke. Drži se malkice desne strane, znači sve je lijepo zaleđeno, jedino ako neko dođe, onda će biti 100 jarane, just ba, kreno, pa nekako ćemo se mimo ići, nema frke, prema tome, evo, to je lijepo, meni se sviđa, što da ne, nepredvidivost i izazov, treba imati malo u krvi, znači da malo adrenalin proradi i to je lijepo, i eto. Ajde da vidimo, znači negdje ćemo da završimo i to je ono što mene zaista tako ponekad u životu, što kažem, uradi nešto drugo što zaista smatraš da je bilo lijepo. Evo, znači gore isto jedna kućica, sad znači ovdje više nema cile mile, nego sad laganini i polako, inače završiš dole u Potočiću u sekundi i da vidimo. Ovdje nema, kaže, više zimske službe, ovo gore ide, ajde vidimo, znači svi idu nadesno, ajde vidimo, mi ćemo nalijevo, ajde, eto i to malo, znači švicarska life po snijegu i idemo, lance nisam ponio, ali nema veze, nećemo baš toliko daleko otići, ali ovo je dobro. Nema frke. I to je lijepo. Zimske gumice su dobre. Evo vidim da imaju ta mjestašca gdje može te niše, gdje može čovjek da se skloni i našao sam još jednu lijepu stazicu gdje mogu da dođem i sa motorićem. I tako lijepo da se malo provozamo kroz ovu zaista prelijepu prirodu. Eto, to je isto lijepo. Da vas ne bi vodio kroz ovaj put još dalje, znači ovo zaista lijepo, evo nisam jedini avanturista, ima ih još, i onda evo vidite taj prekrasan pogled, znači odavde, evo pogledajte kako je to zaista prekrasno. Znači nadole nema nikakvih, osim ovih štangi, da se prođe, ali meni je to ista avantura, na minus 3 stepena, znači lijepo, nije toliko klizavo, nije opasno i ovaj prekrasan pogled odavde, znači na Ciriško jezero, na Cirih, i samo si malo otišao par kilometara dalje i možeš zaista da uživaš u ovoj prekrasnoj prirodi. I eto, to je to. Varno što kažu, zaista, zaista lijepo. I eto, taj neki mali zadatak
sam si uzeo da vas provedem na neke neobične puteve, neke neobične staze, da vidite i toga malo. I ko se ne usudi, on neće, brate, saznat šta ga čeka iza sljedeće krivine, kao i u pravom životu. Tako da, evo, lijepo usko, ali hvala Bogu, bar su malo to pročistili i nema frke. I opala. Oj, znači malo se i meca provozala, malo je guza zaplesala, ali to je dobro. Malo sam ga probao da vidim šta će vratiti, odmah je odgovorio. Sluša on mene, a slušam i ja njega. Nema frke. Evo, zaista, zaista, znači taj lijepi putić kroz ovo, zaista je lijepo. Sviđa mi se. Takav treba biti, i malkice otkačen, i uraditi nešto nepreživljivo, i tako sebi uljepšaš dan i obradujte tako neke stvari. Ovaj, eto, znači, neko ide na jezero gdje ima puno raje i radi nešto, evo dole vidite koliko je to strmo, zaista, ovaj, i znači gdje je stvarno opasno, gdje možeš da izgubiš kontrolu, ipak su postavili ove branike, ovaj, da te bar koliko toliko zaustavi, prema tome, ovaj, samo malo oprezan, i eto, tako se uživa. Nije bitno da li je nedjelja, da li je neki drugi dan, i javimo se poslije kada nađemo neko lijepo mjesto da se prošetamo. I evo, ovdje se završava naš putić za danas, nećemo izigravati heroje, znači gore ti trebaju lanci, neću da izigram sada, se penjem, i ovdje je prekrasno, evo vidite kako je to zaista borovina, zaista je sve prelijepo, i ono što kaže, ostavljamo mecu ovdje, evo on je parkiran, ovaj, tu, prema tome otićemo malo da se prošetamo nagore, da malo taj snijeg škripuće, i idemo malo, što kaže, uzbrdo. Evo, tu ćemo se, to kaže, malo prošetat da nam se guza ne smrzne obojci, i evo vidite, znači ovdje se više ne ide sa autom koji je 2,5 tone bez lanaca. Znači, ne bi došao ni 5 metara gore, završio bi negdje ovdje u ovom lijepom snijegu, ili bi se vratili na rikverc, a šta je lijepo, evo upravo ovo gore, vidite to seosko domaćinstvo, gdje je lijepo i ovaj friški, lijepi vazduh, i ova škripa snijega pod nogama, i to je to. Znači, dođeš lijepo, i eto, znači, odatle smo došli, morat ćemo se, znači, taj put vratiti, ali lijepo, našli smo ponovo neku lijepu, što bi rekli, štreku ili put, gdje može čovjek, i evo gore vidite, i avioni koji idu, i eto. I sa ovim prekrasnim lijepim snijegom i ovom prekrasnom prirodom opraštam vam se od vas, i budite mi pozdravljeni, i uživajte i ovu nedjelju, i želim vam jedan lijep i zdrav početak, radni početak, ili nekome ako se odmara. Zdravo živo svima, i
Ćao, čao, do nekog novog videa. Ćao!